poštovani, imamo novi artikl na našoj stranici, znači dječja igraonica. Dobijete mali bazenčić u kojem mogu djeca donijeti svoje igračke, možete ga napuniti lopticama, gdje djeca mogu bacivati u koš, mali simpatični tunelić kroz koji se provlače. Izlaze ovdje u šatorić, gdje se mogu, znači, uvlačiti i izlaziti. Simpatično je jako što vi to možete ponijeti, znači u park, možete doma u svom prostoru. Sve stane u jednu malu torbicu. Znači tu imate način, opis kako se sklapa u nekoliko poteza. Znači vrlo jednostavno, imamo u dvije verzije. Evo, za početak ćemo probati. Znači izvucite. Imate jednu malu. Znači razvučemo. Opa! Ovo je malo živahan. Ovo je šatrčić. Dakle, ponovit ću, imamo u dvije verzije. Znači dvije boje. I jedan i drugi su vam i za djevojčice i za dječake. Znači ovo je tu gdje dječica ulaze, izlaze. Drugi dio, znači isto. Znači evo, samo dok je sklopio da vam pokažem. Okrenete, smotate, stavljate u torbu. Složite kako vama odgovara, odnosno kako djeca predlože. Raširite, imate čičak, učvrstite na čičak. Znači, evo ga. I zabava može početi. Za samo 139 kuna. Tako. Možete birati boju od ove dvije. Koje i igračka je velika preko 2 metra. Znači, isklopi vas za trening za čas, stavite u ovu torbu i ponesete gdje god hoćete. Znači, izvucite klince van i nek se igraju, znači da nisu samo za kompjuterom, da nisu samo za PlayStationom, za mobitelima. Izvucite ih van i napravite im ovak super zabavu. To je to. Lijep pozdrav od Super Goldie tima. Bok! Bok.